O pilot projektu Akademija Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije već smo vas izvještavali. Nedavno je u sklopu projekta održana i konferencija, a što smo na njoj doznali, pogledajte u prilogu koji slijedi. Desetak studentskih organizacija iz različitih dijelova Hrvatske proteklih je mjeseci upijalo informacije o mogućnostima koje im nude europski fondovi. Naučili su, kažu, mnogo, a stečeno znanje jedva čekaju i pametno iskoristiti. Projekt je stvarno fantastičan. Uspjeli smo naučiti jako, jako puno o fondovima Europske unije i kako se zapravo mi kao udruga možemo sa svojim projektima uključiti i dobiti određena sredstva kako bi ti projekti došli na jednu malo višu razinu. Isto tako, veoma nam puno znači to što smo se povezali s drugim udrugama na području Republike Hrvatske i postoji mogućnost, dakle, da i s njima krenemo u neke projekte, razvijemo dalje suradnju i slično. Nagrade studentima uručuje potpredsjednik Vlade i ministar regionalnog razvoja i fondova Europske unije Branko Grčić. A nakon svečanog dijela predstavljanja ovog projekta održana je i panel rasprava Mogućnosti mladih iz EU fondova. Mogućnosti su velike, putem naše provedbene agencije HAMAG Bicro. Trenutno su na raspolaganju mikrokrediti za poduzetnike početnike, na počekom 6 mjeseci s 1% kamata, 120.000 kuna za osnivanje poduzeća. Isto tako mogu se dobiti garancije, nazvane EU početnik za malo veće kredite i naravno tu su još perspektive iz EU fondova koje raspisujemo na sljedeće proljeće, znači bit će veliki dijapozon financijskih instrumenata, upravo mikrokredita za samozapošljavanje i za osnivanje novih firmi. Mogućnosti su se zapravo mnogostruko povećale, ne samo s obzirom na financije, već i s obzirom, znači, na suradnju koja se intenzivno događa između svih mogućih dionika koji sudjeluju zapravo na tržištu rada, što znači onda da će i za mlade se razvijati intenzivno jako puno mogućnosti koje će biti povezane, znači, uz suradnju i u području, znači, obrazovanja i u području zapošljavanja. Razvijat će se mogućnosti, znači, i za stažiranja, za, znači, dobiti što više iskustva, tako da ti sa tim svojim iskustvom onda možeš automatski, znači, danas sutra na tržištu rada biti jedan kvalitetan obrazovani radnik. Osim tog povezivanja i znanja koje smo stekli na ovoj akademiji, to sve mogu kasnije iskoristiti i u svom nekom osobnom, odnosno privatnom životu, ali i poslovnom, osobito zato jer smo saznali puno toga o mogućnostima koje se pružaju mladim poduzetnicima i posebno me, znači, interesira taj dio i namjeravam jednog dana zapravo iskoristiti sredstva koja se pružaju unutar programa koji su usmjereni na poduzetnike. Ovakvi i svi slični projekti potrebni su kako bi se mladim ljudima približilo znanje i sve potrebne informacije. Uz to postoje brojne web stranice koje mladim omogućuju lako dostupne informacije, a to su prije svega Mimpo.hr, HamaBicro.hr i naravno stranica Strukturni fondovi HR. Ulaskom u Europsku uniju i perspektivom 2014. do 2020. mogućnosti su se za sve utrostručile, pa tako i za mlade ljude željne novih znanja, iskustva i dakako zapošljavanje.